Nisam pratio što je gospodin Bulj govorio. Mi poznamo gospodina Bulja i u Hrvatskom saboru i navikli smo na uvijek njegov neobičan, osebujan nastup, tako da ja se nadam vjerojatno da bi Sinj mogao iduće godine izabrati novog gradonačelnika koji bi sigurno mogao bolje voditi taj grad i koji bi vodio grad u uključivanje svih onih koji rade na, u interesu i na dobrobiti prosperitet tog grada i cetinskog kraja. A osuđujete njegovu izjavu takvu? Pa mislim da svaki govor mržnje, svaki govor netolerancije, svaki govor, evo rekao sam, znači ksenofobije, svaki govor koji isključuje drugoga, mislim da ne može dobiti nečiju, ne može afirmirati društvo i ne može dobiti, siguran sam, zagovornike jednog takvog mišljenja. Mislim da čuli smo gospodina Bulja što govori i ranije, tako da to ništa nije neobično. Navikli smo na njegove izjave koje naravno nisu u skladu s vrijednostima koje mi ovdje dijelimo kao demokratsko društvo. Ali on ima pravo na svoje riječi, a onda je tu javnost i svi ostali koji možemo komentirati, a naravno i oni koji će birati gradonačelnika na idućim izborima.